se zahvaliti svim medijima sa područja Unsko-Sanskog kantona, ali apsolutno svim medijima kao i portalima. Posebna zahvalnost ide našim prijateljima iz Sarajeva koji su došli za ovu priliku. Tu je Al Jazeera, tu je televizija Face, a s nama je i urednik Avazovog sporta, eminentni novinar, kolega Sinan Sinanović. S nama je ovdje također dugogodišnji sportski radnik koji je odvojio vrijeme i došao, naš bihaćki zec, Salem Prolić.